Danas vam predstavljamo područje mjesne zajednice Driječa, koje administrativno pripada općini Čelić. U emisiji pogledajte. Ovdje imamo 3 ljeljana koja simboliziraju bosansku državnost, obitelji Kotromanić. Isto tako simboliziraju i 3 naroda koji žive u Driječu. Prvo to je moja majka radila, isto i njena majka, koja je naslijedila, pa sam onda i ja radila. Kad sam imala svojih možda 15 godina, počela sam to raditi. Nalazimo se u župi Driječa. Župa Driječa je relativno mlada župa, osnovana je 1986. godine i odvojena je od velike stare župe Breške. Karneval ili fašnik neki kažu, je tradicionalna kršćanska veselica, svečanost pred sami početak korizme, to jest pripreme za Uskrs koja traje 40 dana. Naša sekcija broji 52 lovca iz 3 mjesne zajednice. Znači ima nas iz Nahvioca, iz Šibošnice i iz Driječa. Ma znaš, djede, brak je zagušvaša u toku dana, treba se pomjeriti, znaš. Kaže, djede, treba se dogovoriti, mi smo tako i kod nas bili. Vidim do neke kožve, da kaže, hej, majke, šta ja znam, znaš. Malo neko mora biti voda, a neko vatra. Čurta, bunda, kao bunda, ali to je čurta. Oguliš lijepo čurtu, nakockaj, siječeš i staviš, prokuvaš. Vam u drugome sudu razmutiš pekmeza, jabukova i malo brašna. I on onako kako kuva istreseš i promiješiš i onda saspeš vam u sud i ono se zgusne. Dobrodošli u Driječu. Cijenjeni gledatelji, danas smo malo na Majevici. Još uvijek osjetimo ove zime 2010-2011 i predstavljamo vam jedno lijepo malo mjesto koje se zove Driječa. U Driječi smo u narednih 50-ak minuta i vjerujem da ćete imati šta vidjeti. Na samom početku možemo reći da je područje župe Driječa nastanjeno od prastarih vremena. Već je srednjovjekovna Driječa imala današnje granice, a početkom 19. stoljeća mjesto je opustošila kuga, o čemu svjedoče 3 katolička kužna groblja. Selo je nanovo zaživjelo naseljavanjem, najviše iz Usore, Žepča. U sastavu je župe Breške od 1986. godine Driječa je samostalna župa. Do posljednjeg rata mjesto pripada općini Lopare, a nakon toga općini Čelić. Župnu crkvu Driječani su sagradili 1999. godine na mjestu gdje se nalazila manja crkva sagrađena u prošlom stoljeću 1971. Na istom mjestu nekoć je stajala mala drvena kapela. Inače, u današnjoj emisiji o Driječi imat ćete priliku vidjeti i križni put, i jedan zanimljiv fenomen na širim područjima našeg kraja. Stoga ja vam preporučujem, ostanite i dalje uz program televizije Tuzlanskog kantona i emisiju Na selu na sjelu.
Opisujući Drenču, može se reći da je riječ o omalenom mjestu koje ipak katastarski i administrativno zauzima ogroman prostor oboda Majevice i dijelom se uvlači u planinska njedra ove ljepotice. Tokom posljednjeg rata do Drenče se dolazilo lošim makadamskim putem od Brešaka. Danas je to najlakše iz pravca Čelića i Šibušnice, odnosno Doknja preko Stare Majevice poluzavršenim asfaltnim putem. Glavne komunikacije u selu su asfaltirane, dok sokaci sa strane izgledaju kao preslikana priča iz nekog prošlog stoljeća. Ako ste zaboravili kako izgledaju stare bosanske kuće, ovdje ćete ih se nagledati. Nasuprot tome je dobar dio novogradnje u vlasništvu uglavnom drenačke dijaspore, koja čini veći dio populacije. Ljudi su oduvijek išli trbuhom za kruhom, ali je to ovdje u Drenči itekako vidljivo. Drenča od prije nekoliko godina ima i svoj grb, na kojem su prepoznatljivi nacionalni simboli od šahovnice do ljiljana. Kreator i autor grba, Mijo Jurić, o značenju kaže: On predstavlja višestoljetno postojanje i Drenče i Drenčana u njoj, kao i Drenče u domovini Bosne i Hercegovine. Ovdje imamo 3 ljiljana koja simboliziraju bosansku državnost, obitelji Kotromanić. Isto tako simboliziraju i 3 naroda koji žive u Drenči, tako da smo uzeli stoga ljiljan i 3 grba. Tu imamo plod Drijena, prema predaji koji smo naslijedili od naših predaka, naše selo dobilo ime Drijen, Drijenča. Ovdje imamo hrvatski grb koji simbolizira etničku pripadnost većine Drenčana. Tu imamo 9 klasova koji simboliziraju 9 drenačkih zaselaka uvezanih u 3 snopa koji opet simboliziraju slogu, pomaganje, zajedništvo i to se može povezati i sa ovim ljiljanima gore. I konačno u sredini imamo Svetog Antu, Padovanskog, zaštitnika Drenče, kojemu se Drenčani već stoljećima klanjaju. Najviši dio mjesne zajednice je smještene uz izvršnu površinu riječice Drijenačice. Veliki dio Drijenče čini zaseok Buči, smješten u dolinskom dijelu pored ceste Šibošnica-Dokanj, koji sa rasporedom stambenih i gospodarskih objekata nastavlja se na Šibošnicu. Mjesna zajednica Drijenča vezana je za mjesto Šibošnicu zbog toga što u Šibošnici postoji pošta, osnovna škola, benzinska crpka, 2 trgovine, matični ured, ambulanta i ljekar, a pijačni je dan utorak. Imamo i pijacu, znači pijačni je dan utorak. Drijenča velikim dijelom svoje povijesti pripadala općini Lopare, sve do 1992. godine kao jedino hrvatsko i katoličko selo, a posle rata 1995. godine teritorijalno je pripala općini Čelić, opet kao jedino hrvatsko i katoličko selo. Zahvaljujući općinskim službama u Čeliću, infrastruktura u Drijenči dosta je i povoljnija i bolje se sve uradilo nego u prijeratnom periodu. U nekim pisanim dokumentima Drijenča se spominje prvi puta još u 15. stoljeću. Od 1463. godine pa sve do konačnog osmanskog osvajanja 1512. godine ovo se područje tada nalazilo u sastavu Srebreničke banovine i pod vlašću Mađara, što povijest dokazuje po stecima i grobljima.
Tradicionalno zanimanje građana Drijenče kroz povijest bilo je stočarstvo, poljoprivreda i voćarstvo. U malo novijoj povijesti, posle Drugog svjetskog rata, od 1948. godine pa sve do 1992. godine, veliki je broj Drijenčana bio zaposlen u tuzlanskim rudnicima. Da bi prehranili svoje obitelji, odlazili su pješe 18 km preko Majevice do prve autobuske stanice u Doknju. I mnogi su od njih zaradili mirovinu i ima još dosta živi, hvala Bogu, i dobro su. Također, jedan manji dio bio je zaposlen kod zemljoradničke zadruge Dojčin Lukić u Šibošnici. Zemljoradnička zadruga u Šibošnici bila je od velikog značaja. U onom vremenu za zemljoradnike Drijenče tu su mogli prodavati svoj višak sa polja, svoje rane koji su naradili u svojim poljima, mogli su znati prodati žito i pšenicu i zob i sve. Također treba istaći, veliki broj Drijenčana odlazio je na privremeni rad u inostranstvo i to u periodu od 1968. godine pa sve negdje do 1985. U najvećem broju odlazili su u zapadnu Europu, u Austriju, Njemačku, Švicarsku i tako dalje. A mnogi su tamo riješili da ostanu, najviše zbog toga što na ovim prostorima nema zaposlenja i života na koji su tamo navikli. Najveći broj stanovnika Drijenča bilježi se iz popisa onoga 1981. godine. U Drijenči je bilo ukupno 1594 stanovnika. Od toga 1547 Hrvata, 3 muslimana, 15 Srba i 28 Jugoslovena. Onaj zadnji popis 1991. godine pokazuje da je u Drijenči živjelo 1204 stanovnika. A u 2010. godini Drijenča broji 3 puta manje stanovnika. Drijenča ima samo 151 obitelj sa 312 članova Hrvata plus jednog muslimana i 2 srpske obitelji. Danas u Drijenči u prosjeku su mnogo više starije osobe. Mnogi su od njih penzioneri, umirovljenici. A danas imamo zaposleni u Drijenči samo 5 u državnim službama. U državnim općinskim službama ima 5 zaposleni, to je znači 4 su momka u Ministarstvu unutrašnjih poslova, a 1 je u općinskim službama.